Pozdravljam ono s onim riječima kao što je to često znao pozdravljati nadbiskup Stepinac, predragi vjernici. S radošću vas sve pozdravljam i pozivam vas da se u mislima preselimo u Mariju Bisticu upravo na današnji dan 3. listopada prije 25 godina. Prekrasna slika Marije Bistice, prepune ljudi, hodočasnika iz svih krajeva naše domovine i svijeta. U trenutku proglašenja blaženim, sunce prodire kroz sumaglicu i obasjava Mariju Bisticu. I danas, ovdje u Hrvatskom saboru, ispunili smo ovaj prostor, poput Bističke kalvarije prije 25 godina, sa željom da Stepinac u nama raste, da njegov svetački primjer života nas nadahnjuje i osvjetljava, da upoznajući njega upoznajemo istine naše hrvatske povijesti. Govoriti o blaženom Stepincu izvan Hrvatske bila je nakana tadašnje hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu gospođe Petir, te od 14. do 17. lipnja 2016. godine u Europskom parlamentu u Briselu uz suorganizaciju Ureda za kulturna dobra Zagrebačke nadbiskupije bila postavljena izložba Stepinac put svetosti. Zbog velikog medijskog odjeka i zanimanja javnosti izložba iz Brisela prerasla je u najfrekventniju izložbu o blaženom Stepincu, koja je obišla brojne hrvatske gradove i župe. Nakon Brisela, Zagreb, Sisak, Osijek, Đakovo, Vukovar, Krašić, Šibenik, Livno, Grude, Tomislavgrad, Žepče, Suhopolje, Kupres, Rijeka, Split i mnogi drugi. U modificiranom obujmu, bez vremenske lente, koju ovdje zbog prostora nismo mogli postaviti, izložba je danas pred vama i nama. Koncept izložbe bio je zbog zahtjeva mobilnosti jednostavan i praktičan. Koristeći se konkretnim autentičnim fotografijama, Stepinčevim citatima, povijesnim podacima te umjetničkim ostvarenjima hrvatskih umjetnika, nastoje se ukratko prikazati herojski život blaženog Stepinca, neostrašivog pastira crkve Zagrebačke, hrabrog svjedoka Božje istine i branitelja ljudskih prava u teškim i zahtjevnim vremenima. U fotogovoru izloženih postera istaknute su Stepinčeve poruke o nekim važnim segmentima njegova života, prožetoga vjerom u Boga, a može ih se napraviti na tisuće i tisuće. Ti pojmovi nadvremenski komuniciraju svoju poruku i prenose je nama danas, današnjim naraštajima, te potiču na razmišljanje i zauzimanje vlastitoga stava. Likovno komponentnu izložbe obogačuju skulpture blaženog Stepinca, radovi akademskih kipara Mile Vot, Josipa Poljana, Ante Jurkića, Tomislava Kašnjavoga, te medalje posvećene blaženiku akademskog kipara profesora Damira Mataušića. Gipsana posmrtna maska prve hrvatske akademske kiparice Mile Vot napravljena je neposredno nakon Stepinčeve smrti 10. veljače 1960. i kao takva prva je i najvjernija Stepinčeva skulptura. Brončana skulptura akademskog kipara Josipa Poljana, nekadašnjeg dekana Akademije likovne umjetnosti u Zagrebu, dobila je nagradu na prvom natječaju za postavljanje kipa kardinalu Stepincu 1997. godine u Krašiću, te je spomenik koji danas resi blaženikovo rodno mjesto, postavljen u svibnju 1998. godine uz trg i župnu crkvu u Krašiću. Rad akademskog kipara Ante Jurkića na temu Stepinac seže u zadnje godine 20. stoljeća kada je među prvima odljev postavljen ispred župne crkve Svete Barbare u Vrapču. A zatim su dvije varijacije postavljene brojni Stepinčevi spomenici diljem Hrvatske. Zadnje godine je jedna resila i ulaz u nadbiskupski duhovni stol u Zagrebu pod naslovom Molitva za hrvatski narod, dar Željka Mačešića i Ljevaonice umjetnina Akademije likovne umjetnosti iz Zagreba. Brončana skulptura akademskog kipara Tomislava Kršnjavoga rađena je 2016. godine kao idejno rješenje za Stepinčev kip u naravnoj veličini u Benkovcu. Gipsani original za taj realizirani benkovački spomenik danas se nalazi u bogoslužnom prostoru blaženog Alojzija Stepinca na Kaptolu 28, u kojem se obavlja bogoslužje i pred takvim bijelim Stepincem vjernici mole nakon što je potresom stradala Zagrebačka prvostolnica 2020. godine. Medalja akademskog kipara i najvećeg hrvatskog medaljera Damira Mataušića, profesora emeritusa na Akademiji likovne umjetnosti,
Posvećene su različitim događajima iz života Zagrebačke nadbiskupije. Blaženikov lik nose medalje izrađene prigodom 900. obljetnice Zagrebačke nadbiskupije, prigodom proglašenja Blaženi u Mariji Bistici, povodom otvorenja muzeja Blaženog Alojzija Stepinca i 10. obljetnice upravljanja nadbiskupa Josipa Bozanića Zagrebačkom nadbiskupijom pod nazivom Blaženici pastiri crkve Zagrebačke, slikovima Blaženog Augustina Kažutića i Blaženog Alojzija Stepinca. A Srebrnik je izrađen prigodom 50. obljetnice Blaženikove smrti 2010. godine. Medaljer u svojoj etičkoj svijesti mora jasno razlikovati prolazne i lažne vrijednosti od onih kojima je zajamčena neprolaznost, jer on prosuđuje i svjedoči svaki put kada stvara medalju. Medaljer je svjedok pred povješću, pred onim što slijedi, ovoj koju živi, rekao je najbolji poznavatelj povijesti medalje Bogdan Messinger. Odgovorni svjedoci pred povješću su svi umjetnici koji stvaraju svoje radove na tim principima, ali svjedok je i svaki čovjek koji se u svom životnom i radnom prostoru vodi tim načelima. Isto to vrijedi i za Hrvatski sabor i zastupnike, o kojima je naš Blaženi Alojzije Stepinac imao veoma visoko mišljenje kao instituciji hrvatske povijesti i sadašnjosti. Kroz stoljeća su sudbinom hrvatskog naroda odlučivali hrvatski sabori. U djelovanju hrvatskih sabora dolazila je uvijek do izražaja duša hrvatskog naroda, koja je duboko katolička. Zato su sve odluke hrvatskih sabora uvijek bile u skladu s katoličkim životom, mišljenjem i osjećanjem hrvatskog naroda, napisao je Stepinac 1939. godine u prigodnoj okružnici, potičući sa hrvatski narod da se uključuje ispunjenje zavjeta što ga je Hrvatski sabor dao 1739. godine za podizanje kapelice u čast presvete krvi Isusove u Ludbregu. Podsjetimo da je upravo Sabor Republike Hrvatske 14. veljače 1992. donio deklaraciju o osudi političkog procesa i presude kardinalu dr. Alojziju Stepincu, ispravljajući jednu povijesnu nepravdu i uvredu hrvatskom narodu. 14 godina kasnije Županijski sud u Zagrebu 22. srpnja 2016. poništio je presudu Vrhovnog suda Narodne Republike Hrvatske u Zagrebu od 11. listopada 1946. protiv nadbiskupa Stepinca. U sudskoj odluci stoji da se dr. Alojzije Stepinac ima smatrati neosuđenom i nevinom osobom. Blaženog Stepinca se desetljećima napada lažnim optužbama i falsificiranim dokumentima. Svaki onaj ko proučava povijest Alojzija Stepinca suočavat će se i s lažima, falsifikatima, sijačima neistina koji su stvarali i danas stvaraju krivotvorine u svrhu ideološke borbe i političkih ciljeva. Kako je to ovih dana na predstavljanju jedne recentne knjige o toj temi rekao ovdje nazočni postulator Juraj Batelja. I danas je Stepinac, nažalost, optuženik. Kako je prikazan na ovdje izloženom posteru pod nazivom Osuđenik. I ovom izložbom, kao i brojnim drugim aktivnostima, nije nam samo cilj suprotstavljati se ideološki nametnutim neistinama o Stepincu, nego uživati u jasnoći njegove poruke i sjaju njegove svetosti. Njemu povijest daje i daće mu pravo, kako je i sam rekao. Njegova privrženost istini, njegovo životno poštenje i njegovo služenje Božoj volji, bližnjemu i pomirenju, nadahnuće je svakom dobronamjernom čovjeku. Kao takav nadahnuće umjetnicima, svim javnim djelatnicima, političarima, bilo onima u vrijeme Stepinčeva života, bilo onima koji su u vrijeme totalitarizama tražili uporišta istine, vjere i nade. Ali nama danas, našim suvremenicima, koji u Stepincu vidimo svojevrsni kompas da bi se znali orijentirati, kako nam je prije 25 godina rekao Papa Ivan Pavao II. Na Mariji Bistrici. Zahvaljujem svima koji su pridonijeli ostvarenje ove izložbe, iz glasa koncila Blažen Klimatić, iz nadbiskupijskog pastoralnog instituta Željku Valjku, Nevenu Markulinu iz Vendora i Ernestu Aupiću. Svima vama nazočnima i koji nas pratite, zahvaljujem na pozornosti.